Jeste li tu? Vidite, ne želimo vam prikazivati slike ljudi koje ne poznajete. I vama nepoznata mjesta. Umjesto toga, na samo nekoliko sekundi, zatvorite oči i zamislite sebe i budućnost u kojoj želite biti. Šta god da ste zamislili, mi ćemo vam pomoći da to i osigurate. Jer mi smo Grawe. Više od 180 godina osiguranje na vašoj strani.